Pozdrav svima, ja sam Luka Mandić, mi se nalazimo na parkingu iza sadašnje gradske vijećnice, nekadašnje 3. osnovne škole. Kao što vidite, ova gradska vijećnica je velelepno zdanje koje se ni Franjo Josip ne bi postidio, ali nažalost ona nema vijećnika. Ovdje nisam radi gradske vijećnice, ovdje sam sasvim slučajno jer sam jutros probušio gumu. Na ovu ovdje ivicu. Ovdje sam bio parkiran, pričao sam na mobitel, nisam pazio, ja sam kriv i probušio sam gumu. Ali tu tek dolazi najljepši dio priče. Kad sam ljut izašao iz auta, gledao sam na što sam probušio gumu, onda sam skužio da sam probušio gumu na postolju podzemnih kontejnera. A što je najsmješnije, prije 2 dana sam snimao video o problema mostarskog smeća i podzemni kontejneri su bili dio rješenja za grad Mostar. A evo, nažalost, nisam savršen, tek sam danas saznao da grad Mostar već ima jednu verziju podzemnih kontejnera, a to sam saznao na teži način, preko probušene gume. Sada se ja pitam, zašto samo iza gradske vijećnice postoje ovakvi podzemni kontejneri, zašto ih već nema u cijelom Mostaru? Ako neko misli da je izlika nepostojanje gradskog vijeća, evo ja kažem da nije. Ako se mogao ova instalirati, zašto gradska uprava nije bar 2 godišnje stavljala u svaku četvrtu Mostaru? Nažalost nije. Ja mislim da je razlog jer oni misle samo na sebe. Mi imamo, kao što sam rekao, super napucanu gradsku vijećnicu, ovaj ovdje prostor je prekrasan, imamo super moderne kontejnere, a ostali dio grada pliva u smeću. Kao što znate, ove godine gradska uprava isto kupila Audi A6 za 125.000 maraka bez PDV-a, pa se ja pitam kakva se to slika Mostara stvara. Da li nama u gradskom vijeću i gradskoj upravi trebaju ljudi koji razmišljaju o ovakvim stvarima po cijelom Mostaru ili nam trebaju ljudi koji samo razmišljaju da se voze u službenom Audiju A6? 20.12. su izbori u Mostaru. Izađite na izbore. Birajte ljude koji žele dobro našem gradu. Birajte generaciju promjene.